Ekološka patrola je snimila zakorovljenu površinu u blizini ulice Jovana Mikića. Prostor je skroz zakorovljen i prepun ambrozije, čija visina dostiže i 2 metra. Pozitivan primjer nalazi se u blizini negativnog. Svi travnjaci u ulici su uredno pokošeni i predstavljaju dobar primjer odnosa prema okolini. Apelujemo na građane da pokose korov, kako bi olakšali naredne dane sugrađanima koji su alergični na polen ambrozije.